Pozdravljamo sve i evo današnji serijal će nam biti o planini. Polazna točka je evo ga upravo ovdje pred selom Bjelsko. Ima tri puta ili četiri, nismo sigurni kojim se može doći do vrha planine. Mi smo izabrali ovaj. Gore i nazad dužine 9 i nešto kilometara. Evo kako je vrijeme. Znači ovdje je polazak kod sela Bjelsko. I evo ovdje oznake staze. I sada dalje ide uspon prema planini. Kasnije ćemo isto kao i u videu sa Petrove gore objaviti. Znači gore ćemo biti panorama dronom zbog ljepšeg pogleda. Evo ga. A mi sada kroz ovu šumu i planinsku stazu nastavljamo dalje. To je sam početak. To je sada početak staze. I evo ovdje, odmah na početku, ovako. Kratka panorama, ovo je nekakva iskopina. A mi nastavljamo dalje, pa se javimo. I sad staza vodi dalje prema vrhu. Put. I onako ima i zemlje i kamena. I zaboravili smo reći da se Klek nalazi na grebu Hrvatskog planinarskog saveza. Planina Klek. Evo vidite tu isto neke vrhove. Planina Klek se nalazi na grebu Hrvatskog planinarskog saveza. I dom je Hrvatskog alpinizma. Staza za sada nije teška, kasnije ćemo vidjeti kakva je. Evo. Kamenja je sve više. I ovdje je jedan uzak dio. Sa lijepim pogledom. Evo cesta. A mi idemo dalje. I evo jednog prekrasnog, stvarno prekrasnog vidikovca prema Kleku. Ovo izgleda stvarno, stvarno prekrasno. Evo sada znači ova panorama, znači u daljini, pa sigurno to je bila vlasica. I na Klek,
Velike Kapele. 19-20 vjetrovito. Ovdje je bio jedan ravan dio puta, evo ga kroz ovu šumu, kao da je džungla. Evo sada izlazimo tu na jedan dio, pa ćemo vidjeti što nas čeka. Vjetrovito, izrazite vjetrovito. Evo, i još jedan pogled na planinu. Ovaj dio se zove Ferdina staza, s kojom mi hodamo. I jednom, ne znam, ćemo te vidjeti gore, u daljini stoji prva tabla. I evo, znači, vidjet ćemo šta piše na njoj. Klek, prekrasna planina, 1182 metra. Ovdje je opet uska staza. Krajobraz Klek. Leptiri na Kleku. Evo. Sada tu imamo vrste leptira. Sa druge strane nemamo ništa. I ovdje imamo isto jedan zanimljiv pogled. Eno, gore smo bili. Mali mili.
Klečice. Ima ovih proplanaka prekrasnih. Sa stvarno prekrasnim pejzažima. Proplancima ovdje non stop vjetar. A mi idemo dalje. Došli smo do jednog zanimljivog dijela. Evo dole se vidi neki potok, ali to je presušio. I evo koliko je staza uska. Ali jedan isto prekrasan dio. Uskoro bi se trebalo opet spojiti sa stazom koja ide iz sela Bjelsko. Znači, nemamo još puno do spajanja. I onda put prema planinarskom domu Klek. Znači, to je uspon uz onaj greben koji smo gledali. Evo sada je. I evo. Pogledajte sada. Ovo prekrasnu buku. Evo ga, sad ćemo malo samo približiti koliko će se to uhvat. I koliko je taj uspon strm. A gore se križa Ferdina staza sa stazom koja ide iz sela Bjelsko. Znači, udaljeni smo nekih možda 100 metara od tog mjesta. Evo ga, tu imamo jednu tablu. Evo ga. Geomorfološke značajke. Značajno krajobraza Klek. Ovdje ćemo napraviti jednu pauzu, jer uspon je bio dosta strm. Evo, to su ta sa dva puta. I ovdje je sada, znači, oznaka prema planinarskom domu Klek. Evo ga, 20 minuta Ogulin. I ovo je staza prema Bjelskom. Evo ga. Ovdje imamo nekakvi mali onako vidikovac.
I sada ćemo gore nastaviti prema planinarskom domu Klek. Dolazimo do druge table. Evo ga. Značajni krajobraz Klek. Ptice grabljivice. Zaštićene vrste. I pogledajte sad ove stijene okolo koje se ovdje nalaze. I opet strmi put. Cirka 20 minuta sada ima sa ovim putom tu gore do planinarskog doma Klek. Pa da vidimo malo kako je. Evo, to je pod. Evo, kao što se vidi, puno kamenja. Ima žilja od drveća. I pogledajte sada ovu stijenu. Sa moje desne strane. I gore imamo još jednu tablu. Pa ćemo vidjeti šta piše na njoj. Mislim da će panorama sa dronom ovdje biti odlična. Evo imamo i klupicu. I evo ga. Stijene Kleka. A evo ovdje klupica, tamo je gorski kotar. Evo, sad ćemo snimiti ovu tablu. Šuma crnog graba sa crnjušom. Evo ga. To je sada ta tabla. I ove gore stijene. Vidite kako to izgleda. A ovdje sada nastavljamo dalje. Nastavljamo dalje sa stazom prema planinarskom domu Klek. Evo vidite, to je sada samo kamen. Evo dole ponor. To je tipični krški krajobraz. Evo, da samo pogledate kakva je staza. Čuvajmo bilje. To je sad u biti skoro skroz kamena staza. I treba biti malo oprezan. Evo ga, ljepota šume.
I ovdje je, evo vidite, jedna klupica i tu ćemo biti. Napravit ćemo kraći odmor i uživati u jedinstvenom pogledu, prekrasnom pogledu sa planine Klek. Evo pogledajte ovo dole i pogledajte sad panoramu. Evo. Znači tu se vide planine prema istoku i jugoistoku, sjeveroistoku i evo sada to kako izgleda odavde. Pogledajte. Evo. Tu je dole ta strmina i prekrasan pogled na grad Ogulina. Evo ga, ispred nas je, imamo jednu tablu. Speološke značajke planine Klek. I evo planinarske kućice. I ovdje to lijepo izgleda. Evo klupice. Evo, još jedna sa prekrasnim pogledom na grad Ogulin. Evo vidite i nebo. I grad Ogulin. I ovdje imamo tablu, vrh Kleka, 30 minuta, planinarski dom Klek. Evo još jedna tabla. Oznake. Staza je dobro označena, to se mora reći. A sada evo vidite gore ova stijena. Tu ćemo se mi gore sa planinskom stazom popet na vrh. Evo jedan zanimljiv odnos kamena i drva, stabla. Evo vidite kako tu uopće malo zemlje ima i ovo je gore uspon na ovu stijenu desno od nas. Evo to je taj odnos. Prelijepo izgleda. I evo, pogledajte ovaj fantastičan pogled. Šume Gorskog kotara.
i mi nastavljamo dalje. Evo, sa lijeve strane što se nalazi. Stijena. Pa iznad nas. Prekrasna, prekrasna planina. Nastavljamo dalje. I evo nas sada na križanju puteva. Evo ga. Točno ispod stijene. I sada lijevo imamo Klečice i tu gore naš cilj, Klek. Evo ga, mi nastavljamo desno. A ima i jedna tabla. Pa ćemo je sad snimiti. Evo ga, Klečica. To je to. Sad ćemo snimiti ovu tablu, pa se javljamo kasnije. I put prema vrhu. Još jedno u nizu prekrasnih mjesta, vidikovaca na planini Klek. Evo ga. Evo vidite dole. Sela. Evo, tako to izgleda. Pogled prema Gorskom kotaru. Ovu stijenu. Stvarno djeluje očaravajuće. I gore stijena i nastavak prema vrhu. I evo ovdje imamo spomen ploču poginulim planinarima. Evo ga, i ovdje smanja ploča. Evo vidite sad kakva je staza. Vjetar i dalje puše. I imamo drugu ovu feratu. I pogled prema Gorskom. Sada idemo ovom ferratom, pa ćemo se javiti sa vrha. Se približimo, pa da se vidi. Evo ga. Evo ga, Klek. I stijene. Vidite kako ovo izgleda. I sada tamo gore imamo jednu tablu, pa ćemo vidjeti šta na njoj piše. Evo ga, pinjemo se. I evo table. Evo ga.
I sada se dolazi do ovoga heliodroma, gdje pogled puca na najviši vrh Kleka. Evo nas. Evo ga, vidite. I vrh Klek. Nastavljamo dalje. Znači, to je... Sam da pred sam vrh. Evo ga, znači tu je, imamo čak i kraticu, ali mi nećemo ići kraticom. Je, evo ga, još jedna ploča, ne znam, hoće se od sunca vidjeti. I pogledajte ovo. Vrh Kleka. Kad dođemo na vrh, onda ćemo snimiti panoramu sa dronom. I penjemo se na sam vrh Kleka. Evo vidite kako to izgleda sa vrha. Evo ga. Tu je sada ispred nas. Evo ga. Vrh Klek. I ovdje imamo pogled na Gorski kotar, Karlovačku županiju. Vrh Kleka. Sa svih strana ćemo sad proći snimit. Evo staze po kojoj smo došli. Evo vidite Klečice. Pogled prema planinama Gorskog kotara i prema Bosni i Hercegovini. Sada
izgleda. Tu su žigovi. Znači, to je to sada sa reportaže naše sa Kleka. Znači, eto, došli smo do kraja i sada ćemo sa dronom snimiti cijelu panoramu Kleka i ovoga područja grada Ogulina. To je to i hvala na gledanju. Thank you.